Krugoval. Više od glazbe. Dobro večer i dobro nam došli na kulturnu večer Orašja i Vira povodom dana grada Garešnice 17. siječnja. Na samom početku pozdravljamo drage nam goste, sudionike programa iz Vira i Orašja, te načelnika prijateljske nam općine Orašje iz Bosne i Hercegovine, gospodina Đuru Topića sa suradnicima. Također pozdravljamo i načelnika prijateljske nam općine Vir, gospodina Kristijana Kapovića sa suradnicima. Naravno pozdravljamo i domaćina gradonačelnika grada Garešnice, gospodina Velimira Žunca, te sve ostale uzvanike i posjetitelje. Kao što svi već znate, a i za one koji ne znaju, općine Vir i Orašje prijateljske su općine gradu Garešnici, a večeras će nam se predstaviti svojom kulturnom baštinom. Na samom početku programa pogledajmo nastup kulturno-umjetničkog društva Kralj Tomislav iz Tolise, mjesta u općini Orašje, čiji će nam članovi izvesti splet posavskih kola. Pozdravimo KUD Kralj Tomislav iz Tolise. Oh,
Evo, dobro večer svima. Što reći nakon ovako lijepe večeri, stvarno sve na svom mjestu, osim onoga što smo bili drugo mjesto dakle, u nogometu, ali na godinu ćemo biti bolji. I moram priznati da su me ove izgledne dočekale, posebno ova klapa zadnja, moramo stvarno dovesti u Orašje da malo i mi tamo to čujemo, jel? Još jedan put hvala vam i živjeli!